Sjajne vijesti iz Vukovara. Gradski muzej Vukovar u Španjolskoj je proglašen najboljim europskim muzejom. Svojevrsni muzejski Oskar dobio je za uspješno uključivanje lokalne zajednice u svoj rad. Odlazimo odmah u Vukovar gdje nas čeka Marina Bešić-Đukarić. Marina, slavili se u dvorcu Elc. Večeras Vukovarci itekako imaju razloga za slavlje. Evo ovdje u dvorcu Elc toči se pjenušac, vino, torta je već spremna na stolu, stiglo je cvijeće, stižu posjetitelji. Večeras će ovdje ravno iz Španjolske doći i ravnateljica muzeja s tom velikom i važnom nagradom. A zašto je ta nagrada važna za Vukovar, Vukovarski muzej i Vukovarce? Razgovaramo s kustosicom, gospođom Goranom Kušić. Dobro vam večer, recite nam što nagrada evo znači za muzej. Dobro večer svim vama i svim gledateljima. Nove TV. Znači, nagrada Sileto koja se dodjeljuje u sklopu Europskog muzeja godine od strane Europskog muzejskog foruma još od 1977, znači 39. godinu za redom, zapravo dobije muzej koji u svoj rad uključuje na izvrstan način zapravo lokalnu zajednicu i svoje posjetitelje. Evo. Vama je zapravo puno djece prošlo kroz muzej. Tako je, da. Evo, prošle godine imamo jednu jako veliku brojku, preko 30.000 zapravo osmaša, ali i drugih, naravno, drugih uzrasta djece. Imamo jako puno ekskurzija koje dolaze u Vukovar, ne samo djece, nego i odraslih, naravno, raznoraznih skupina stranaca, ali naravno, ta brojka se može povećati. Mi se nadamo da će se s ovom nagradom i sa ovakvom medijskom pozornošću ipak povećati ta brojka. Nagrada je došla uoči važne obljetnice muzejske, jel tako? Tako je. Gradski muzej Vukovar je osnovan 1946. godine, znači mi ove godine slavimo ravnu okruglu 70. obljetnicu i ovo je stvarno jedan onako jako, jako lijepo priznanje svima zapravo koji su djelovali u Gradskom muzeju Vukovar, ne samo nama koji smo sada tu, nego svima koji su se utkali zapravo u Gradski muzej Vukovar kroz 70 godina rada. Mi smo nazvali ovo Vukovarskim zapravo muzejskim Oskarom, na neki način možemo to tako reći. To je vrlo velika nagrada zapravo. Je, vrlo je velika nagrada. Kao što sam rekla, znači Europski muzejski forum, međunarodna organizacija je dodjeljuje. Ona je jedna od četiri najvažnije nagrade koje se dodjeljuju. Ove godine je za Europski muzej godina, znači glavnu nagradu je osvojio jedan muzej u Poljskoj koji obrađuje povijest, znači holokausta u Poljskoj, a mi smo dobili ovu vrlo, vrlo bitnu nagradu Sileto. U svakom slučaju pomoći će i doprinijeti promidžbi ovoga muzeja i u Europi i u svijetu, toliko za večeras. Čestitke Vukovaru bile su ovo Marina Bešić-Đukarić i kustosica najboljeg europskog muzeja.